Zamisli, pola domovine će glasati za dijamantsku služavku cirkona. S druge strane, cirkonu se može vjerovati. Kako vidite, ovdje je stolovala dijamantna vlast Dragoljskog carstva u drugoj eri. Dok hodate ovim legendarnim prostorima, lako je osjećati se kao da i vi imate moć dijamanata. A sada, molim, pođimo do suvenirnice. Steven! Spinel, pa što je tebi? Ma, sve po starom. Pa, što ima nova od... Od kad sam te skoro ubila? Baš me toga sram. Bila sam prolupala, ali sada sam puno, puno bolje. I što ćeš ti ovdje? Moram razgovarati s dijamantima. Ko bi rekao? Nikad ne zoveš, ne pišeš. Da, imam problema u zadnje vrijeme. Rastem i roza svijetlim. O, ako imaš problema s fizičkim oblikom, znam točno tko ti treba. Dođi!